Dobrodošli u Globalni kaos. S nama je naš stalni gost komentator Emil Čić. Pozdrav slušateljima. Ovog puta ću se osvrnuti na ovu predizbornu kampanju i sve ovo što se sada događa u vezi s time. Možemo zaključiti da je cijela ova predizborna kampanja u većini slučajeva i kod većine stranaka usmjerena na to da osvoje mandate u korist Europske unije i da oni koji najbolje prođu od njih uđu u Europski parlament i zarađuju svojih 15.000 eura mjesečno bez kruha i motike, odnosno bez dobro zarađenog kruha i bez velikog truda. Nažalost, nadao sam se da će se sve hrvatske stranke koje su protiv Europske unije, koje se bore za hrvatski suverenitet, ujediniti na jednu listu. To se nije dogodilo i nastajao sam i radio sam na tome da one svi budu jedna lista, ali to se, kažem, nije dogodilo. Tako da je hrvatski suverenitet ponovno, nakon izvjesnog razdoblja relativne slobode, u cijelosti ugrožen. I ako bi, recimo, HSP uspio osvojiti zadovoljavajući broj mandata, onda bi se kroz to stvorili preduvjeti da se u Saboru blokiraju nastojanja oko priključenja Hrvatske Europskoj uniji. Dakle, iako će svi u tim izborima nuditi ekonomski prosperitet brda i doline, glavno pitanje u svemu tome biti će ulazi li Hrvatska u Europsku uniju ili ne. U načelu, ako se stvari ovako nastave kako su do sada išle, samo neka britanska spletka bi mogla spriječiti da u tu uniju uđemo i ta britanska spletka bi naravno trebala škoditi Hrvatskoj, a u stvari bi bila za Hrvatsku korisna. Nažalost, unatoč loših iskustava i unatoč gromoglasnim protestima u cijeloj Europskoj uniji, mi danas vidimo da se u Hrvatskoj stvara jedna nesmiljena promidžba u korist aneksije. I prije nego li je narod dao svoje mišljenje na referendumu, već je sve dogovoreno i Hrvatska formalno pravno ulazi, a da narod nije ni pitan. Isto kao i 1918. godine, kada je Hrvatska ušla u Jugoslaviju, a da narod nije bio pitan. Dakle, sadašnja aneksija Hrvatske bit će ilegalna aneksija, kao što je to bila 1918. i svi referendumi koji se odigravaju nakon aneksije u stvari osporavaju pravni legalitet aneksije Hrvatske u Europsku uniju. Tako da je jedina prednost u svemu tome što možemo reći da mi tu aneksiju Hrvatske u Europskoj uniji ne priznajemo, jer se aneksija odigrala protivno demokratskim pravilima prema kojima se prvo naciju pita, a onda se nakon toga provodi volja nacije. Dakle, jedina prednost toga je što sadašnja vlast nasilno uvodi Hrvatsku u Europsku uniju, pa na taj način pravno narod može osporiti tu aneksiju, čak i ako referendum bude namješten, pa se kaže kako je narod potvrdio aneksiju. Na globalnom planu svuda se odigrava ista igra. Protiv volje nacija provodi se određeni politički plan globalistički i nacije prosvjeduju, razbijaju u demonstracijama izloge, pale aute i što ja znam, ali plan se unatoč volji tih raznih nacija provodi i provodi se jedna ogromna šteta koja je, nažalost, uspješna. Što je Europska unija donijela svim tim europskim narodima?
nije im donijela povećanje prosperiteta, već im je donijela prezaduženost. Sve nacije u Europskoj uniji su prezadužene i sve ekonomije se raspadaju. Jer svrha Europske unije nije ulaganje kroz kredite u proizvodnju, već skupljanje novca, izvlačenje novca iz nacija u središnje banke. Ovi izbori, ukoliko omoguće kroz takve stranke koje su za Europsku uniju, ulazak Hrvatske u Europsku uniju, omogućit će tim strankama koje su za Europsku uniju da bankarima iz Europske unije i iz ostalog svijeta pruže šansu da dovrše pljačku i rastakanje i osvajanje hrvatskih bogatstava. Ova predizborna trka je nešto najopasnije što se dogodilo u novijoj povijesti Hrvatske, jer se tu u stvari radi o tome da će narod na dispoziciji, na mogućnosti izbora imati samo one stranke koje su uglavnom za Europsku uniju i tek nekoliko stranaka koje nemaju novaca da izvrše propagandu i kažu narodu zbog čega bi trebalo birati njih, zbog čega Europska unija nije dobra za Hrvatsku. Naravno da će Hrvatska stranka prava, Akcija za bolju Hrvatsku od Sačića i ostale neke manje stranke isticati razlog o tome da Hrvatska ne smije ući u Europsku uniju, ali oni nisu dovoljno glasni. I medijska hipnoza koja se provodi nad narodom može dovesti do toga da narod, iako ne želi ući u Europsku uniju, nema dovoljno volje da se aneksi u Europsku uniju, da se aneksi u Europsku uniju odupre. Cijela ova farsa između HDZ-a i SDP-a ne može ništa pomoći hrvatskom narodu. Oni se bore za svoj komad kolača i za taj komad kolača se bore vrlo, vrlo žestoko i znadu zbog čega. S druge strane, nijedna od ovih opcija Hrvatskoj neće donijeti dobro, jer se oni ravnaju prema željama gospodara svijeta. Dakle, sve te stranke koje su u nekakvoj manjoj ili većoj pretežnoj većini u Saboru ne rade za dobro hrvatskog naroda. Oni naprosto prodaju kozmopolitizam svojih gospodara svijeta, koji je vrlo lijepo opisan u protokolima sionskih mudraca, što su ih objavile britanske obavještajne službe i stavile u džep židovima, da oni dobiju zbog toga po glavi. Kozmopolitizam svih tih stranaka ne cijeni nacionalno individualno identitet i razvoj nacionalnih potencijala, već stalno reklamira nekakav kozmopolitizam Europe i opći interes utopljen u interesu Europe, koja ne može sa nama imati nikakav interes osim da pljačka zbog toga, jer je sama Europa uništena korozijom lošeg bankarskog sustava kojim nije bilo u interesu da unaprijedi gospodarstva tih naroda, već da ih opljačka. Znači, treba doista biti slijep da se ne vidi da je suvremena Europa već sada u ovom trenutku jedna duhovna ruševina. I uči u taj sustav ruševine kao jedan mali narod, znači biti progutan i uništen. Hrvatska je bogata zemlja, ona može u svakom slučaju namiriti vodom cijelu Europu, može sa svojim bogatstvima i naftom dati priličan doprinos svjetskom bogatstvu, ali ako uđe u takvu Europu sa takvim strankama, izgubit će samu sebe. Naprosto ćemo se rastvoriti kao med u čaju. Neće nas biti, promijenit ćemo kvalitetu. Izborna farsa HDZ-a, SDP-a i ostalih proeuropskih stranaka je jedna smrtonosna igra i hrvatski narod se nalazi pred jednom biti i nebiti, pred jednim dramatičnim razvojem.
ne znam ovoga šta bih rekao, uđemo li u Europsku uniju sa takvim strankama, to za nas znači politički progon, vjerski progon, svaki pad prosperiteta. Sad nam je teško, ali imamo nacionalni novac. Sad nam je teško, ali imamo državni okvir. Ako uđemo u tu Europsku uniju zahvaljujući strankama koje navijaju za tu Europsku uniju i koje nastoje osvojiti legalnost na idućim izborima da bi proveli legalnu aneksiju, kvazi legalnu aneksiju na Europsku uniju, odnosno Europske unije u Hrvatskoj, onda mi kao narod samo Božjim čudom možemo imati nekakvu budućnost, ali u načelu sve sam više pesimist s obzirom na Hrvatsku, jer se u Hrvatskoj u ovom trenutku ne događaju odgovarajuće reakcije naroda. Siguran sam da je narod većinom domoljuban, siguran sam da je narod većinom protiv Europske unije, ali ne postoji sila koja bi objedinila narod i artikulirala tu nacionalnu volju. Manipulacija i prijevara sadašnje garniture u Saboru dati će privid legalnosti ulaska Europske unije na hrvatski teritorij. I to je ono što je izuzetno opasno. Kaže u protokolima Sionskih mudraca, 9. sjednica, ima jedna rečenica koja kaže: mjesto da padne na nas, odgovornost će pasti na predstavnika naroda koji nesvjesno i naravno bez da znadu cilja izvršavaju naš program. A kako ih mi štitimo jer slušaju naše savjete, njihova odgovornost ne izlaže ih u stvari nego promjeni službe u upravi ili privremenoj suspenziji. Dakle, radi se o tome da cijela ta farsa kroz te izbore daje ovim političarima koji su sada u Saboru lažni legalitet, a oni se nadaju da će im gospodari dati dobru solidnu plaću za njihov rad i da će oni nastaviti prosperirati kao solidni političari koji prostituiraju narodne interese, ishvaćajući da nisu kreativni i da ne mogu napraviti ništa, i jer u stvari nemaju nikakvu političku viziju. Svi ovi izbori, ovi izbori koji sad kucaju na naša vrata su izvanredno opasni. Mogu imati vrlo teške posljedice kako god, kuda god krenemo i kako god ih okrenemo. I to je jedan dramatičan trenutak koji kroz farsu u Hrvatsku uvodi globalističku svjetsku diktaturu. Ne znamo kako to sve skupa može završiti, ali u svakom slučaju situacija je krajnje opasna, jer se u Hrvatskoj na ovaj ili onaj način provodi dovršenje jednog plana okupacije i destrukcije. I to je ono što je izuzetno opasno. Teško je naći pravo rješenje za ovu tešku situaciju. Vrlo je teško naći pravo rješenje za ovu tešku situaciju. Zadnji put sam govorio da bi narod morao aklamacijom izići na ulice i podržati neku novu političku opciju i novu vlast. A tu taj narod bi morali podržati hrvatski borci oslobodilačkog rata, jer bez jedinstva naroda, i oružanih snaga Domovinskog rata, Hrvatska više nema niti političke volje, niti političke obrane. Ovo što se događa stvarno su dramatični trenuci Hrvatske i ja mogu biti optimist samo toliko koliko sam vjernik. Kada bih bio ateist, morao bih potonuti u najmračniji očaj. Dakle, situacija prema kojoj idemo i ta manipulacija i ta farsa koja nas uvodi u globalističku okupaciju je skroz u finalu u rukama Božjim. U svakom slučaju, uđemo li mi u Europsku uniju, to je početak produbljenog ekonomskog, političkog, vjerskog i svakog terora. Slušao sam se isto tako bedastoća kako ćemo mi kao kršćani obratiti Europu. Mi ćemo tu Europu obratiti toliko koliko smo obratili Turke koji su nas napadali 500 godina,
obratit ćemo je jednako toliko koliko smo obratili Srbe koji su nas maltretirali 80 godina i obratit ćemo ih jednako toliko koliko smo obratili Mongole, Avare, Tatare, ne znam koga koji su prošli ovim teritorijem. Mi možemo utjecati na tu Europu samo ako sami postanemo bolji pred Bogom. Ali ne vjerujem da se odjednom preko noći može dogoditi takva religijska promjena u kojoj 4 miliona ljudi postaju sveci. Ne znam kako daleko stvari sve mogu ići, ali je sigurno da nam ostaje kao posljednja nada vjera u providnost, pojačana molitva i očekivanje dramatičnih događaja. Europa, koje smo mi kao kršćani oduvijek bili kulturni dio, nije ista Europa od prije 100, 200, 300 godina. To je sada jedna bankarska, kolonijalna, pljačkaška Europa koja ima plan kolonizirati Hrvatsku i ukoliko oni uspiju ući prividom legaliteta, onda zbogom Hrvatska. U roku od idućih 10 godina Hrvati će s Božjom pomoći izboriti dakle svoju slobodu ili su ovo posljednji povijesni dani Hrvatske. Postoje još neke zadnje nade, mnogi od vas su pripadnici stranaka domoljubne opcije. Djelujte na svoja vodstva da se objedine na jednoj listi. Djelujte jer samo ujedinjeni kao narod i kao stranka koja je protiv Europske unije možemo opstati. I također na idućem referendumu učinite sve što je u vašoj moći da nadzirete biračka mjesta na referendumima i utičite na biračko tijelo da glasuje protiv ulaska Hrvatske u Europsku uniju. A ako vi što je do vas učinite, onda idući korak ima u rukama Bog, pa neka nam taj milostivi Bog pomogne da mognemo opstati pod geslom Bog i Hrvati. Pozdrav domovini.